trenuci zabrinutosti. Provedi ove sate bdjenja sa mnom, sinko. Zaboravi sve ostalo i ne daj da te danas što drugo zaokupi. Ponovo proživljuj sa mnom one trenutke zabrinutosti i bolne zebnje, dok su mom zaručniku odbijali sve molbe za gostoprimstvo za onu noć. Bila je to bol i briga, ali ne radi nas, nego radi mog sina Isusa, koji se upravo trebao roditi. Svako odbijanje učinjeno nama značilo je odbijanje učinjeno njemu. Više puta kroz dan, kao da je pokucao na vratašca mog srca. Došao je čas njegova rođenja i ja, djevica, morala sam ga majčinski darovati cijelom čovječanstvu, ali čovječanstvo nije imalo mjesta da ga primi. Svaka vrata koja su se zatvorila, otvarala su novu ranu u mom srcu, a ono se sve više otvaralo da rodi u ljubavi i boli, u toj boli moga sina Isusa. Tako ga je primilo samo siromaštvo jedne špilje i toplina nekog vola i magarca koji nas je preko dana nosio. Ponovo proživi sa mnom, sinko, te časove bdjenja, da bi mogao shvatiti kako je jedino tvoje siromaštvo ono radi čega te moj sin Isus posebno ljubi i radi čega ti je darovana milost da postaneš najdraži svećenik mog bezgrešnog srca. Tvoje siromaštvo je ono po čemu si samo i uvijek kao malo dijete. Tvoje potpuno siromaštvo i imanja i privezanosti, ideja i naklonosti. Biti siromašan znači ne posjedovati upravo ništa, a baš to ništa je ono što privlači Božju ljubaznost i samo ono je sposobno da je primi. Najdraži moji svećenici, morate svi biti tako siromašni, zato od vas tražim da budete kao djeca. Tada ću vas ja uvijek moći voditi za ruku i vi ćete se s poučljivošću dati voditi. Slušat ćete samo moj glas, jer nećete biti zaokupljeni drugim glasovima, ni drugim idejama. A glas i misli koje ću vam ja priopćiti bit će glas i misli moga sina, kako će vam tad biti jasno čitavo evanđelje. Evanđelje mog sina bit će vaše jedino svjetlo i vi ćete crkvi, u kojoj će prodriti tama, darivati posve evanđelsko svjetlo. Nećete biti ispunjeni drugim ljubavima. Jedina vaša ljubav bit će moja, ljubav vaše majke. A ja kao vaša majka navešću vas da ljubite posvemašnjom ljubavlju mog sina Isusa. Dovešću vas dotle da više nećete moći živjeti bez njega. Učinit ću da ljubav prema njemu postane vaš život i on će doista moći ponovno živjeti u vama. Predragi moji sinovi, radi toga mi je potrebno vaše siromaštvo, vaša poniznost, vaša poučljivost. Ne bojte se ako vas svijet ne shvati i ne prihvati. Tu je uvijek srce majke koje će biti vaš dom i vaše utočište.